Općina Draganić smještena je u sjevernom dijelu Karlovačke županije te graniči sa susjednim gradovima Karlovac, Ozalj i Jastrebarsko te sa općinom Krašić. U povijesti se spominje vrlo rano, a dokaz za to je podatak o opisanom spomenu iz 1249. godine, kada je za vrijeme kralja Bele IV. Ban cijele Slavonije uređivao plemičke posjede u srednjovjekovnoj županiji Podgorskoj. Vjerojatno su tada ucrtane granice plemenite općine Draganić, kako se ona oduvijek zvala. Od najstarijih vremena vodio je kroz ovo područje stari trgovački karavanski put prema moru, od Zagreba preko Save, Stupnika i Jastrebarskog, kroz Draganićku šumu do Dubovca i preko Modruša, sve do Senja. Danas kroz općinu prolaze važni prometni pravci, pa možemo slobodno reći da svi putevi vode kroz Draganić. Općina Draganić razvijala se slobodno, bez kmetstva i velikaških obitelji. Stoga na prostoru današnje općine Draganić nema ni velikaških dvoraca. Stoljećima su stanovnici Draganića uživali stečenu slobodu, koja je uvelike utjecala i na bogato kulturno nasljeđe koje se ponajbolje ogleda u očuvanim sakralnim objektima, tradicionalnoj seoskoj arhitekturi i narodnoj nošnji. Stoga kad je došlo do velikosrpske agresije i pitanja opstojnosti Hrvatske, među prvima uključili su se u obranu i dali veliki doprinos u Domovinskom ratu. Župna crkva Svetog Jurja spominje se 1334. godine, a tradiciju poklonstva katolicizmu i važnosti crkve na ovim područjima dokazuje i niz draganičkih kapelica. Sveti Antun Pustinjak, Sveta Barbara, Sveti Fabijan i Sebastijan, Sveto Trojstvo, te kapelica Uzvišenja Svetog Križa u spomen na poginule branitelje za vrijeme Domovinskog rata. Nakon što je ukinuta 1957. godine, prva konstituirajuća sjednica Općinskog vijeća općine Draganić održana je 3. svibnja 1993. godine. Kroz razdoblje od 30 godina općina kontinuirano radi na unapređenju kvalitete života svojih mještana, prvenstveno kroz provedbu raznih infrastrukturnih projekata te raznovrsnih projekata na području društvenih djelatnosti. Članovi općinskog vijeća, načelnici i djelatnici jedinstvenog upravnog odjela tijekom navedenog 30-godišnjeg razdoblja kontinuirano surađuju u osmišljavanju i pripremi projekata od vitalnog značenja kako za mještane općine, tako i za sve ljude koji posjećuju naše područje. Tijekom predmetnog razdoblja realizirani su brojni infrastrukturni projekti poput asfaltiranja nerazvrstanih cesta, izgradnje nogostupa uz državnu i županijske ceste, modernizaciju javne rasvjete, izgradnje vodovodnog sustava, katastarske izmjere i kontinuiranog održavanja komunalne infrastrukture. Na području društvenih djelatnosti također su realizirani brojni projekti koji se odnose prvenstveno na poboljšanje uvjeta života mladih obitelji i njihovog ostanka na području općine. Financiraju se programske djelatnosti brojnih udruga koje okupljaju veliki broj članova, prvenstveno mladih. Tako su na području općine Draganić tijekom protekle godine dana realizirani sljedeći projekti. Asfaltirano je 2 km nerazvrstanih cesta, ukupne vrijednosti 172.550 eura na lokacijama u Franjetićima, u duljini od 700 metara, 500 metara ceste na vrhu, u Mrzljakima 385 metara, cesta prema Piramidi je asfaltirana u duljini od 400 metara, put Šegulići 100 metara, te u Darićima duljine 200 metara, gdje je izvršena i rekonstrukcija vodovodne mreže. Na području općine redovito je održavana komunalna infrastruktura, što obuhvaća održavanje javnih površina, nerazvrstanih cesta, javne rasvjete, groblja i mrtvačnica, te kanala za oborinsku odvodnju. Ukupna vrijednost izvedenih radova održavanja komunalne infrastrukture je 161.555 eura. Izrađena je projektna dokumentacija za izgradnju nogostupa Lazina duljine 700 metara, a vrijednost predmetne dokumentacije je 4600 eura, te se nadamo skorom početku radova. Izvršena je modernizacija javne rasvjete na području mjesnog odbora Draganić i mjesnog odbora Budrovci, ugradnjom 125 LED lampi, ukupne vrijednosti 47.000 eura. Trenutno je u tijeku druga faza katastarske izmjere koja obuhvaća urbani dio Draganića,
a u pripremi je i nastavak, to jest treća faza za preostali dio naše općine, koji je od izuzetnog značaja za gospodarski razvoj Draganića. Vodovod i kanalizacija Karlovac izgradio je precrpnu vodovodnu stanicu u Goljaku, čime je riješen višegodišnji problem vodoopskrbe na višim predjelima općine Draganić. Općina Draganić prepoznaje potrebe djece i mladih, te putem raznih poticaja i oblika sufinanciranja ulaže u razne usluge za djecu i mlade, te im stvara sigurno i zdravo okruženje. Tako općina Draganić odobrava sredstva roditeljima za svako novorođeno dijete u visini od 300 eura, sufinancira boravak djece u vrtićima i obrtima za čuvanje iznosom od 160 eura za svako dijete. Također se sufinancira trošak pohađanja predškolskog odgoja, škole u prirodi za sve učenike četvrtog razreda, produženi boravak za učenike čiji su roditelji zaposleni, te prijevoz za učenike osnovne i srednje škole. Financira se nabava dopunskih nastavnih sredstava u obliku radnih bilježnica za sve učenike od 1. do 8. razreda, te se stipendira 5 učenika i 2 studenta. Ukupna vrijednost navedenih sufinanciranja je 155 tisuća eura. Prepoznajemo turistički potencijal koji naša općina pruža, te smo za potrebe poboljšanja turističke infrastrukture izdvojili 8000 eura, čime smo obilježili 4 pješačke staze, ukupne duljine 7500 metara, čime pružamo sigurnije rute svima koji žele otkrivati čari našeg kraja. U okviru programa Razvoj civilnog društva, temeljem javnog poziva, dodijeljena su sredstva udrugama u svrhu realizacije njihovih prijavljenih programa i projekata u ukupnom iznosu od 33 tisuće eura. Potičući i ulažući u razvoj sportske infrastrukture, kupljeno je zemljište u svrhu proširenja igrališta nogometnog kluba Draganić, vrijednosti 13 tisuća eura, te smo izradili projektnu dokumentaciju za izgradnju 4 dječja igrališta, ukupne vrijednosti 10 tisuća eura. Društveni život je ponovnim ustrojstvom općine dobio novi poticaj. Tako djeluje mnogo udruga koje u svojem području djelovanja doprinose na razne načine. Za spomenuti je neke koje djeluju duži period, kao DVD Draganić, osnovan 1899. godine, DVD Mrzljak i Goljak, osnovan 1950. godine, KUD Sveti Juraj, osnovan 1934. godine, ali isto tako i one koje su osnovane u novije vrijeme, poput Udruge vinara, vinogradara i voćara, Draganički bregi, Udruga Zraka Draganić i Udruga Tradicije Draganića. Naši sportski klubovi aktivno i marljivo treniraju, a trenutno djeluju Nogometni klub Draganić, osnovan 1948. godine, Šahovski klub koji je ponovno krenuo sa radom 1994. godine, te Športsko ribolovno društvo osnovano 1995. godine. Ponosimo se našim lovačkim društvima, Lovačko društvo Draganić i Lovačko društvo Brusnik, te drugim udrugama na području općine, kao i političkim strankama. Branitelji iz Domovinskog rata organizirani su u Udruzi dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Ogranak Draganić. Kako se uvijek trudimo poboljšati uvjete za život i rad, trenutno radimo na projektima rekonstrukcije nerazvrstanih cesta, planirane vrijednosti 290 tisuća eura, rekonstrukciji vatrogasnog doma Draganići, čija je vrijednost ugovorenih radova 440 tisuća eura. Zbog njegove dotrajalosti izrađujemo projektnu dokumentaciju za most u Franjetićima, a ugovorena vrijednost je 25 tisuća eura. Od prometne infrastrukture također izrađujemo projektnu dokumentaciju za nogostup uz županijsku cestu Mrzljaki, ugovorene vrijednosti 5400 eura, a pripremamo izgradnju parka za vježbanje na otvorenom, čija vrijednost iznosi 150 tisuća eura. Planovi za buduće razdoblje prvenstveno ovise o proračunskim mogućnostima unutar kojih ćemo pokušavati maksimalno raditi na daljem unapređenju životnog standarda i kvalitete života naše općine. Tako planiramo nastaviti sa radovima na rekonstrukciji vodovodne mreže, izgraditi kompletnu projektnu dokumentaciju za sustav odvodnje otpadnih i oborinskih voda kojima želimo poboljšati opskrbu pitkom vodom. U narednom razdoblju planiramo izvršiti energetsku obnovu zgrade općine i zgrade vatrogasnog doma Mrzljaki, te nastavljamo sa daljnjom modernizacijom javne rasvjete, čime direktno utičemo na smanjenje potrošnje toplinske i električne energije.
Nastavljamo sa provođenjem višegodišnjeg projekta za želi Pomozi drugome, pomozi sebi, kojima smo partner Gradskom društvu Crvenog križa Karlovac i koji se do sada pokazao vrlo uspješnim. Općina Draganić, općina bogate i duge povijesti, aktivne sadašnjosti i svijetle budućnosti, koju krase i koja svoju snagu crpi iz ljudi koji joj daju svoju posebnost, u sljedećem razdoblju nastojat će realizirati sve planirane projekte na korist svih mještana i onih koji tu borave.